Hrvatska je prva zemlja na svijetu koja je razvila zaštitu podvodnih arheoloških lokaliteta uz pomoć kaveza. Trenutno ih diljem Jadrana ima 8, a postavljanju jednog od njih ovdje pokraj Žirja svjedočila je i ekipa mora. Nalazište ostataka antičkog broda koji je potonuo u 1. stoljeću u vodama pokraj Žirja jedan je od naših najvrijednijih arheoloških lokaliteta. Više stotina amfora pronašli su ronioci zagrebačkog kluba Medveščak Sava 1998. godine, a iste je godine taj vrijedni lokalitet i zaštićen kavezom. More je u 13 godina učinilo svoje, pa su u Ministarstvu kulture odlučili zamijeniti kavez. Kavez je proveo nekih 11 godina u moru i jednostavno uslijed djelovanja mora, starosti, metal je propao i došlo je do zapravo urušavanja kaveza. Na svu sreću sam teret nije nastradao. Ovaj veliki zahtjevan posao obavio je Hrvatski restauratorski zavod u suradnji s Međunarodnim centrom za podvodnu arheologiju. Najprije se počeo uklanjati stari kavez. Uklanjanje kaveza izvršeno je u nekoliko etapa i prije nekoliko dana stari kavez je uklonjen, lokalitet je počišćen od starog željeza i ostalih betonskih elemenata. Novi je kavez izrađen modernom tehnologijom. Dimenzija je 17 puta 9 metara, a težak je čak 7 tona. U moru bi trebao izdržati mnogo dulje. Rađeni su na način da imaju samonoseću konstrukciju, dakle da sama mreža koja fizički štiti nalazište od mogućih devastacija više nije samonoseća, već postoji jedan kostur na koji je montirano kompletno mrežište, sve je vruće cinčano, dakle zaštićeno je ipak od utjecaja mora, od galvanskih struja i sigurno ćemo na ovaj način produžiti vijek trajanja. Mi pretpostavljamo na 30 godina. Pripreme za postavljanje trajale su danima. Nalazište je obilježeno do posljednjih detalja, a zatim se čekalo povoljno vrijeme. Nakon 10 dana metalna je grdosija zajedno sa 70-tonskom dizalicom ukrcana na trajekt. Put do Žirja prošao je u stalnim dogovorima. Svaki se detalj plana provjerio nekoliko puta. Sjeverni vjetar dodatno pojačao neizvjesnost. Dosta puše i najbitnije je pozicionirati trajekt pravilno da bi se uopće moglo pristupiti sa 70-tonskom dizalicom na potapanje dolje. Dok čekamo da kapetan usmjeri trajekt što je moguće bolje, doznajemo da je Hrvatska pionir u svijetu kada je riječ o zaštiti pomorskih arheoloških lokaliteta. Druge zemlje koriste se sustavima zaštite koji se nisu pokazali toliko učinkovitima. Sve te metodologije, znači nekakve fizičke zaštite nisu baš se pokazale najbolje, a naše iskustvo tu u Hrvatskoj sa kavezima pokazuje da uistinu oni funkcioniraju. Kavezi ne pružaju samo zaštitu, oni omogućuju i budućim generacijama da prouče ovaj lokalitet. Kad se lokalitet ostavi, što mi kažemo in situ, znači u svojoj cjelovitosti, ostavljaju se za i buduće generacije, za nove metode istraživanja, recimo koje će se možda pojaviti za 20-30 godina. Nakon gotovo 3 sata manevriranja, kapetan uspijeva postaviti trajekt na željenu poziciju uz pomoć čak 4 sidara. Uzbuđenje raste, spuštanje 7 tona teškog kaveza iznimno je opasno za ronioce. Postupak se ponavlja 1000. put, ništa se ne prepušta slučaju. Sam tehnički dio potapanja će se obaviti tako da će dvojica ronioca biti na radiovezi sa površinom i sa dizaličara, dok na ostalim kantunima krajeva bit će još 4 ronioca koji će pravilno namiješati kavez za dubini, radi se o dubini od 43 metra. Akcija počinje. Velika dizalica podiže kavez iznad označenog područja. Ronioci kreću u opasnu misiju. Uskoro iz podmorja stižu prve upute za dizaličara. Na brodu vlada nervoza. Pod morem ronioci imaju pune ruke posla. Metar po metar, kavez je sve bliže dnu. Treba paziti na sigurnost ronilaca, ali da se ne oštete amfore. Nakon nekoliko minuta, jedna strana kaveza dotaknula je dno. U gornjem dijelu je bilo pliće negdje između 38-39 metara, odmah je sija, dolje smo ga malo namištali na 43-4 metra, tako da nekih 4-5 metara je visinska razlika, ali odlično je livelo i kavez je stvarno sada u super poziciji. Dobre vijesti stižu i do površine, a uskoro, jedan za drugim, i ronioci dolaze na sigurno. Posao je uspješno obavljen. Vrijedno je nalazište zaštićeno za idućih 30 godina i u izvrsnom stanju ostavljeno nekim novim generacijama.